Annyeong i dobrodošli u novi video na kanalu Korejski jezik. Danas se bavimo internetom. Učit ćemo internet vokabular, nekoliko korisnih fraza za svakodnevni govor kada govorimo o internetu, a pričat ćemo i o digitalnom nasilju. Hajde da prvo naučimo riječi. Internet, internet, link, link, network, network, website, website, browser, browser, 검색 엔진, 검색 엔진, homepage, homepage. Pročitat ću sve još jednom. Internet, link, network, website, browser, 검색 엔진, homepage. 이메일, 이메일, 계정, 계정, 비밀번호, 비밀번호, 아이디, 아이디, 로그인, 로그인, 로그아웃, 로그아웃, 설정, 설정. Čitam još jednom. 이메일, 계정, 비밀번호, 아이디, 로그인, 로그아웃, 설정. 좋아요, 좋아요, 팔로우, 팔로우, 공유, 공유, 업로드, 업로드, 알림, 알림, 광고, 광고, 스크롤, 스크롤, 좋아요, 팔로우, 공유, 업로드, 알림, 광고, scroll. Da vidimo primjere rečenica. 스크롤을 내리세요. 스크롤을 내리세요. 인터넷이 너무 느려서 동영상을 볼 수 없어요. 인터넷이 너무 느려서 동영상을 볼 수 없어요. 로그인 하려면 아이디와 비밀번호를 입력하세요. 로그인 하려면 아이디와 비밀번호를 입력하세요. 이 웹사이트에서 파일을 다운로드할 수 있어요. 이 웹사이트에서 파일을 다운로드할 수 있어요. 좋아요와 댓글을 남겨주세요. 좋아요와 댓글을 남겨주세요. 오늘 새로운 앱을 설치하고 설정을 완료했어요. 오늘 새로운 앱을 설치하고 설정을 완료했어요. Čitam još po jednom sa prijevodom. 스크롤을 내리세요. Scrollaj na dole. 인터넷이 너무 느려서 동영상을 볼 수 없어요. Zato što je internet mnogo spor, ne mogu da gledam video. 로그인 하려면 아이디와 비밀번호를 입력하세요.
Ako želiš da se prijaviš, moraš uneti ID, korisničko ime i šifru. 이 웹사이트에서 파일을 다운로드할 수 있어요. Sa ovog sajta možeš da preuzmeš fajl. 좋아요와 댓글을 남겨주세요. Ostavite like i komentare. 오늘 새로운 앱을 설치하고 설정을 완료했어요. Danas sam instalirala novu aplikaciju i završila podešavanja. 제 이메일로 확인 링크를 보내주세요. 제 이메일로 확인 링크를 보내주세요. 광고가 너무 많아서 웹사이트가 복잡해 보여요. 광고가 너무 많아서 웹사이트가 복잡해 보여요. 사진을 업로드할 때 네트워크 오류가 발생했어요. 사진을 업로드할 때 네트워크 오류가 발생했어요. 새 업데이트가 있어서 앱이 더 좋아졌어요. 새 업데이트가 있어서 앱이 더 좋아졌어요. 이 웹사이트는 개인정보 보호가 잘 되어 있어요. 이 웹사이트는 개인정보 보호가 잘 되어 있어요. Čitam još jednom sa prijevodom. 제 이메일로 확인 링크를 보내주세요. Na moj e-mail pošaljite link za provjeru. Verifikacioni link. 광고가 너무 많아서 웹사이트가 복잡해 보여요. Zato što ima mnogo reklama, website izgleda komplikovano, haotično. 사진을 업로드할 때 네트워크 오류가 발생했어요. Kada sam otpremala fotografije, pojavila se greška na mreži. 새 업데이트가 있어서 앱이 더 좋아졌어요. Zato što je bio novi update, bilo novo ažuriranje, aplikacija se još poboljšala. 이 웹사이트는 개인정보 보호가 잘 되어 있어요. Ovaj website dobro čuva lične podatke. Da pričamo o internetu u Koreji. Internet u Koreji je poznat kao jedan od najbržih i najrasprostranjenijih u svetu. Evo i nekoliko zanimljivih činjenica. Brzina interneta. Koreja već dugo ima jedan od najbržih internet servisa u svetu sa prosečnim brzinama koje dostižu više od 100 megabita po sekundi za kućne korisnike. To je postignuto ulaganjima u infrastrukturu i ranim uvođenjem optičkih kablova. Takođe, Koreja je među prvim zemljama koje su uvele 5G mrežu, omogućavajući još brže i stabilnije veze. Korišćenje interneta. Oko 95% populacije Koreje koristi internet, što je jedan od najviših procenata u svetu. Pristup internetu je široko rasprostranjen, a brzina i pouzdanost omogućene su i u ruralnim područjima, zahvaljujući vladinim programima i privatnim investicijama. Wi-Fi na javnim mestima. Wi-Fi je dostupan gotovo svuda, u restoranima, kafićima, pa čak i na ulicama u urbanim područjima. Vlada i telekomunikacione kompanije obezbeđuju besplatan Wi-Fi na mnogim javnim mestima, uključujući parkove, autobuse, stanice i tržne centre. To omogućava ljudima da ostanu povezani dok su u pokretu. Gaming kultura. Koreja je pravi centar gaming industrije, posebno za e-sportove. Gaming kultura, uključujući i PC Bang, odnosno internet kafiće, koji rade 24 sata dnevno, igraju važnu ulogu u svakodnevnom životu mnogih mladih, a i starijih Korejaca. U tim igraonicama gejmeri se okupljaju kako bi igrali popularne igre poput League of Legends, Overwatch i StarCraft. Profesija profesionalnog gejmera je u Koreji izuzetno cenjena, a najveće e-sport turnire prate milioni gledalaca. Evo, upravo se održava svetsko prvenstvo u League of Legends i danas je finale gde igra korejski najpopularniji i najbolji tim
T1. Internet u svrhi obrazovanja. Korejci koriste internet za obrazovanje, gledanje vesti, zabavu i provođenje vremena na društvenim mrežama. Online učenje je izuzetno popularno, dok su platforme kao što su YouTube i Naver često korišćeni izvori informacija. Iznad imate opisano šta je to Naver. To je jedan pretraživač. Digitalne tehnologije su prisutne i u školama, pa čak i najmlađi koriste tablet uređaje u svrhi obrazovanja. 아이들은 온라인 강의와 교육 앱을 사용해 공부해요. Deca koriste online predavanja i obrazovne aplikacije u učenju. 아이들은 온라인 강의와 교육 앱을 사용해 공부해요. Bezbednost na internetu. Internet bezbednost postala je ključna tema u Koreji, naročito zbog nedavnih incidenata povezanih sa digitalnim seksualnim nasiljem. Ovi događaji su pokazali koliko je lako da privatni podaci budu zloupotrebljeni i distribuirani na mreži bez pristanka. Korišćenjem veštačke inteligencije došlo je do zloupotrebe slika i digitalnog seksualnog nasilja nad ženama, gde su čak iz yearbooks uzimali slike devojaka iz svoje klase na fakultetu i koristili te slike da bi montirali videe na kojima su one obnažene i u nezavidnim situacijama. Veštačka inteligencija može biti zloupotrebljena za stvaranje lažnih profila, manipulaciju slika i glasa, pa čak i kreiranje videa sa nečijim likom, što povećava rizik od internet nasilja. Zato je važno proveravati izvore informacija, obazrivo deliti privatne podatke i koristiti pouzdane sigurnosne alate na mreži. Hvala na pažnji. 좋아요와 댓글을 남겨주세요. Ostavite like i komentar, molim vas. 좋아요와 댓글을 남겨주세요. 이 영상을 좋아하셨으면 구독해주세요. Ako vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na kanal. 이 영상을 좋아하셨으면 구독해주세요. 안녕!